Dragi učenici, dobar dan i dobrodošli u još jednu video lekciju iz matematike za šesti razred osnovne škole. Danas ćemo raditi na projektnom zadatku pod nazivom Omjeri i zastave. Nakon ove video lekcije vi ćete moći zapisati razlomke na više načina, moći ćete zorno prikazati omjere, primijeniti svojstva omjera i razlomaka u situacijama iz svakodnevnog života, posebice u situacijama iz vašeg razreda, te usporediti omjere. Prije nego krenemo, pripremite se za rad. U ovom trenutku potrebna vam je bilježnica ili papir, olovka, gumica, geometrijski pribor i bojice. Učenici koji koriste računalo za svoj rad mogu koristiti neki od računalnih programa, primjerice GeoGebru ili Desmos. Sjetite se da u svakom trenutku možete zaustaviti ovu video lekciju te ju pokrenuti onda kada vama to odgovara. Icaro Doria je brazilski novinar koji je pokrenuo kampanju Upoznajmo svijet, na engleskom Meet the World, u kojoj je koristio zastave nekih zemalja svijeta kako bi zorno prikazao tužnu sliku svijeta i naravno skrenuo pozornost javnosti na to. Sama kampanja pokrenuta je u Portugalu i to putem elektroničke pošte i već dulji niz godina zaokuplja svjetsku javnost. Same podatke za kampanju ustupili su mu Ujedinjeni narodi i Amnesty International, a glavna područja interesa su ovdje nabrojani problemi zdravstvene skrbi, siromaštvo, droga, rat, nasilje i kriminal, a posebno utjecaj nabrojenog na djecu. Proučimo primjer zastave Narodne republike Kine, za koju vi znate da je smještena u istočnoj Aziji, i da je to najmnogoljudnija zemlja svijeta. Prema zadnjem popisu stanovništva iz 2020. godine, u Kini živi gotovo 1,4 milijarda ljudi. Kineska civilizacija je jedna od najstarijih civilizacija svijeta, gospodarstvo je jedno od najrazvijenijih gospodarstava svijeta, a ipak Kina je zemlja velikih suprotnosti. I upravo je to tema ove zastave. Crveno obojano područje zastave predstavlja broj 14-godišnjaka u Kini koji rade, a žuto obojano područje zastave predstavlja broj 14-godišnjaka u Kini koji se školuju. Jasno je da je broj 14-godišnjaka u Kini koji se školuju višestruko manji od broja njihovih vršnjaka koji rade. Pokušajmo odgovoriti na prvo pitanje. Odredi omjer broja 14-godišnjaka u Kini koji se školuju i onih koji rade. Mi dakle trebamo odrediti omjer površina žuto obojanog područja i crveno obojanog područja. Da bismo to jednostavnije učinili, pokušajte zamisliti da sada izrežemo ova žuto obojana područja, dakle zvjezdice, izrežemo ih na sitne komadiće i presložimo u neki geometrijski lik kojemu znamo izračunati površinu. Naprimjer, u pravokutnik. Dobiveni pravokutnik bio bi otprilike ove površine. Dalje, zastavu Narodne republike Kine podijelit ćemo na jednake dijelove. Primijetite da zastavu Narodne republike Kine možemo podijeliti na 5 stupaca i 6 redaka. Dakle, zastavu Narodne republike Kine možemo podijeliti na 30 jednakih dijelova. Dakle, 30 sukladnih pravokutnika, od kojih je jedan žute boje i predstavlja broj 14-godišnjaka koji se školuju, a preostalih 29 crvene boje i predstavlja broj 14-godišnjaka u Kini koji rade. I sada možemo zapisati zadani omjer, dakle omjer broja 14-godišnjaka u Kini koji se školuju i onih koji rade, je 1:29. Što znači omjer 1:29? To znači da na jednog 14-godišnjaka koji se školuje dolazi 29 njegovih vršnjaka koji već rade. Situacija se u zadnjih nekoliko godina sa velikim prilivom stanovništva sa sela u grad bitno popravila. No još uvijek je puno lošija nego u Hrvatskoj. U Hrvatskoj je ipak gotovo sva djeca u toj dobi idu u školu, jer je škola i obavezna u toj dobi,
osim onih učenika koji ne mogu se školovati zbog bolesti ili nekih drugih opravdanih razloga. Pogledajmo drugo pitanje. Dobiveni omjer trebamo prikazati u obliku razlomka i decimalnog broja zaokruženog na dvije decimale. Omjer jednostavno prikazujemo u obliku razlomka jer znamo da razlomačka crta je u stvari samo drugi zapis dijeljenja. I stoga je 1:29 isto što i 1/29. A moramo prikazati dobiveni omjer i obliku decimalnog broja, stoga trebamo izračunati koliko je 1 podijeljeno sa 29. To možete učiniti sa strane u vaše bilježnice ili koristeći kalkulator. 1:29 približno je jednako 34 tisućinke. Dobiveni broj trebamo zaokružiti na dvije decimale. Dakle, moramo odbaciti znamenku tisućinke koja je 4. Kada je znamenka koja se odbacuje manja od 5, zadnja znamenka koja je preostala, dakle 3, ostaje ista. Iz toga ćemo napisati da je 1:29 približno jednako 3 stotinke. U slučaju da je znamenka, dakle prva od niza koje se odbacuje, 5 ili broj veći od 5, tada bi zadnja preostala znamenka se morala uvećati za 1. Republika Angola, o kojoj vjerojatno znate manje nego Narodnoj Republici Kini, smjestila se u jugozapadnoj Africi. Možda netko od vas zna da je poznata po rudnim bogatstvima, dijamantima, nafti. Nažalost, poznata je po dugotrajnom građanskom ratu i to je jedan od razloga zašto je to jedna od najsiromašnijih zemalja svijeta. Skladno tome, nedovoljno je razvijene zdravstvene i socijalne skrbi. I upravo to je tema ove zastave. Crveno obojano područje zastave predstavlja broj ljudi zaraženo HIV-om, a crno broj ljudi zaraženih malarijom. Dalje imamo dodanu još jednu boju za razliku od prethodne zastave. Dakle, žuta boja koja predstavlja broj ljudi kojima je dostupna liječnička pomoć. Da pojasnim, povrh crvene i crne boje imamo još žutu boju. Dakle, ispod ove žute je crveno, a ispod donjeg dijela žute je crno obojeno područje. Dakle, kao još jedan nivo. Pokušajmo odgovoriti na prvo pitanje. Odredi omjer broja ljudi zaraženih HIV-om i malarijom. Čitava zastava je podijeljena na dva jednaka dijela, dakle dva sukladna pravokutnika, od kojih jedan crveno pobojani pravokutnik predstavlja broj ljudi zaraženih HIV-om, a drugi broj ljudi zaraženih malarijom. Dakle, zastava je podijeljena na ukupno dva jednaka dijela. Jedan dio predstavlja broj ljudi zaraženih HIV-om, drugi dio broj ljudi zaraženih malarijom, stoga je traženi omjer 1:1. A što znači omjer 1:1? To ne znači da je jedna osoba zaražena HIV-om i jedna malarijom, nego da je omjer broja osoba zaraženih HIV-om i malarijom jednak. Dakle, jednak je broj osoba zaraženo HIV-om i malarijom. Naprimjer, ako je 550.000 ljudi zaraženo HIV-om, tada je 550.000 ljudi zaraženo malarijom. Sljedeće pitanje. Odredi omjer broja ljudi zaraženih malarijom i broja ljudi kojima je dostupna liječnička pomoć. Broj ljudi zaraženih malarijom na zastavi je predstavljeno crnom bojom, a broj ljudi kojima je dostupna liječnička pomoć, bez obzira od čega su bolesni, je prikazan žutom bojom. Slično kao i prethodno, sada ćemo žuto područje pokušati prikazati u obliku nekog geometrijskog lika kojemu možemo jednostavnije izračunati površinu. Dakle, zamisli da smo izdignuli ovaj žuti dio, od ispod je ostala crna površina i crvena u gornjem dijelu. Tada smo taj žuti dio podijelili na sitne komadiće koje smo presložili u jedan pravokutnik koji bi trebao biti otprilike ovolike površine. Dalje,
Crno obojano područje podijelit ćemo na jednake dijelove, dakle dijelimo na sukladne pravokutnike. I primijetimo da smo crno područje zastave podijelili na 6 sukladnih pravokutnika. Dakle, crno područje zastave smo podijelili na 6 jednakih dijelova. Crno predstavlja broj ljudi zaraženih malarijom. Dakle, tu imamo 6 pravokutnika naprema, a broj ljudi kojima je dostupna liječnička pomoć, žuto, samo 1 pravokutnik. 6 naprema 1. Treće pitanje, odredi omjer broja ljudi zaraženih malarijom ili HIV-om i broja ljudi kojima je dostupna liječnička pomoć. Broj ljudi zaraženih malarijom predstavljen je crnom bojom, a HIV-om crvenom. Dakle, mi čitavu zastavu trebamo podijeliti na jednake dijelove. Čitavu zastavu smo podijelili na 12 jednakih dijelova. Dakle, imamo 12 pravokutnika koji predstavljaju broj ljudi zaraženih malarijom ili HIV-om i samo jedan pravokutnik koji predstavlja broj ljudi kojima je dostupna liječnička pomoć. Stoga je traženi omjer 12 naprema 1. Eto. Što se tiče zastave Angole, to je to. I sada prelazimo na puno veselije teme. Mi ćemo sada izraditi jednu razrednu zastavu zamišljenog 6. razreda. Prije svega što mi želimo prikazati tom zastavom, u ovom primjeru prikazat ćemo omjer broja djevojčica i dječaka u razredu, dakle promatrana karakteristika je spol. Naš zamišljeni razred broji ukupno 24 učenika, od čega 10 djevojčica. Dakle, preostali broj učenika 14 dječaka. Kojeg oblika će biti naša zastava? Najjednostavnije da to bude oblik pravokutnika, ali mogući su naravno i svi ostali oblici. Eto, zamišljen je oblik zastave. Podijelit ćemo zastavu na jednake dijelove i to na 24 jednaka dijela, jer naš razred broji 24 učenika. U ovom primjeru to je 24 sukladna kvadrata. Dalje moramo se odlučiti i za boje. Dakle, legenda je vrlo važna. Broj djevojčica možemo predstaviti rozom bojom, a broj dječaka plavom bojom. Kako je naša razredna zastava podijeljena na 24 jednaka dijela, dakle 24 učenika, broj kvadrata, broj dijelova koje trebamo ispuniti rozom bojom je 10. Dakle, 10 djevojčica, bojimo 10 kvadrata. Preostali broj kvadrata, 14, ispunit ćemo plavom bojom. Eto. I sada je već jasno, već je zorno i vidi se omjer broja djevojčica i dječaka. Vidimo da je više dječaka nego djevojčica, no sa bojama se možemo poigrati. Dakle, evo, meni se na primjer sviđa ovako. Ono što je bitno je da i dalje 10 kvadratića obojano rozom, a 14 plavom bojom. Ovo je jedna jednostavna razredna zastava koju možemo malo i oplemeniti. Slično kao u prethodnom zadatku, dodat ćemo još jedan nivo i prikazat ćemo da je 4 učenika pohvaljeno za dobrotvorni rad. I to jedna djevojčica i 3 dječaka. Dakle, mi ćemo sada uvesti novu boju, dopunit ćemo našu legendu sa žutom bojom, koja će nam označavati broj pohvaljenih učenika. Broj pohvaljenih učenika je 4. Dakle, mi sada trebamo ispuniti 4 kvadratića žutom bojom, no to ćemo učiniti na dodatnom nivou. Dakle, iznad ovog što smo već napravili, 4 kvadratića moramo ispuniti žutom bojom. Tih 4 kvadratića mi možemo posložiti po zastavi kako želimo, već smo rekli da raspored nije bitan. Evo, pa neka to bude otprilike ovako. Može biti bilo kako drukčiji, ne moraju to biti kvadrati. Svaki od ovih kvadrata, na primjer, možemo podijeliti na 4 sukladna trokuta, dakle
Dijagonale dijele kvadrat na 4 sukladna trokuta, pa možemo umjesto jednog kvadrata razmjestiti 4 sukladna trokuta. Evo recimo, jedna djevojčica je pohvaljena i 4 sukladna trokuta prekrili smo rozu boju sa 4 sukladna trokuta. Moramo razmjestiti još 3 kvadrata. 1, 2, dakle ovo su 2 učenika koja su pohvaljena, 2 dječaka i još jedan dječak. Mi sada možemo opet taj zadnji četvrti kvadrat rastaviti na trokute, na primjer, na 4 sukladna trokuta, pa razmjestiti i njih. Evo, i sada smo već dobili zaista jednu lijepu razrednu zastavu. I možemo vidjeti što nas očekuje. Očekuju nas pitanja. Mi trebamo iz ove zastave odrediti omjer broja djevojčica i dječaka i taj omjer napisati u obliku neskrativog razlomka. Podsjećam da je ovaj žuti, znači poseban nivo, broj pohvaljenih učenika. Rozo smo označili i ispunili broj djevojčica, a plavo je označeno broj dječaka. Dakle, i ispod ovog žutih područja, zato su malo zelenkasta, je plava boja. Omjer broja djevojčica i dječaka, dakle imamo 10 kvadratića rozo obojanih naprema 14 kvadratića obojanih plavom bojom. Ovaj omjer trebamo zapisati i u obliku neskrativoga razlomka. Prije smo govorili o tome da je razlomačka crta u stvari samo drugi zapis za dijeljenje. Pa ćemo napisati da to isto kao i 10 četrnaestina. Neskrativi razlomak, dakle skratit ćemo ovaj razlomak do kraja, može se dijeliti sa 2, 10 podijeljeno sa 2 je 5, 14 podijeljeno sa 2 je 7 i tada je zapis u neskrativom razlomku 5 sedmina. Što nam to govori? To nam govori da omjer broja djevojčice i dječaka ne moramo samo napisati kao 10 naprema 14. Možemo napisati i 5 naprema 7. To je dalje isti razred i dalje ista razredna zastava. Sljedeće pitanje, odredi omjer broja pohvaljenih djevojčica i dječaka. Prethodno smo rekli da je ukupno pohvaljeno 4 učenika, od toga jedna djevojčica, dakle ovih 4 sukladnih žutih trokuta, čine 1 kvadrat, dakle zbroj njihovih površina jednak je površini jednog od ovih kvadrata. Dakle, pohvaljenih djevojčica 1 naprema, a broj pohvaljenih dječaka i dalje se vidi na razrednoj zastavi 1, 2 i ponovno 4 sukladna trokuta čiji je zbroj površina jednak površini jednog kvadrata žutog, dakle 1 naprema 3. Primijetite da je 1 plus 3, 4. Dakle, ukupno je pohvaljeno 4 učenika, a omjer broja pohvaljenih djevojčica i dječaka je 1 naprema 3. Sljedeće pitanje, zapiši u obliku omjera i neskrativog razlomka udio pohvaljenih učenika u razredu. Kad se govori o udjelu, tada se govori o tome, o cjelini. Znači, koliki je broj pohvaljenih učenika u čitavom razredu, znači koliki je omjer broja pohvaljenih učenika od svih učenika u cijelom razredu, koliko je njih pohvaljeno. Mi znamo da je pohvaljeno 4 učenika, dakle i dalje možemo vidjeti to i vizualno ovdje na razrednoj zastavi. 1 kvadratić, 2 kvadratića, pa 4 sukladna trokuta čine 3. kvadratić i još 4. četvrti kvadratić. Dakle, udio pohvaljenih učenika u razredu je 4 učenika su pohvaljena od ukupno naprema 24. Znači, pohvaljeno je 4 od ukupno 24 učenika. No, ovaj omjer treba zapisati ponovno u obliku neskrativog razlomka 4 24. Što se može kratiti sa 4, brojnik i nazivnik su djeljivi sa 4, 4 podijeljeno sa 4 je 1, 24 podijeljeno sa 4 je 6,
4 dvadesetčetvrtine je isto što i 1 šestina. A ovaj omjer, dakle ovaj neskrativi razlomak nam govori da omjer 4:24 možemo zapisati u obliku 1:6, koji nam kaže da na jednog pohvaljenog učenika dolazi šestero učenika koji nije pohvaljeno. Eto, riješili smo i zadatke i sada ste vi već djeco spremni da pokušate i sami izraditi razrednu zastavu. Prije svega morate razmisliti kojeg oblika će biti vaša razredna zastava. Nekakva preporuka je da to bude oblika pravokutnika jer ga je najlakše dalje dijeliti, što ne mora biti nužno. Zatim taj pravokutnik možete podijeliti na odgovarajući broj dijelova, ovisno o broju učenika u vašem razredu. Ovdje su neki primjeri, evo ovo je jedan pravokutnik koji je podijeljen na 20 jednakih dijelova. Ovdje imamo jedan pravokutnik, dakle predložak za razrednu zastavu, koji je podijeljen na 17 jednakih dijelova. Dakle, kad je neparan broj, ovo je zgodan način. Pa konačno, evo imamo jedan predložak razredne zastave koji je podijeljen na 26 jednakih dijelova, na 26 sukladnih pravokutnika, to je već jedan malo veći razred. Osim što trebate voditi računa o tome kako će oblika biti vaša zastava i kako ju podijeliti na jednake dijelove, naravno, vi možete koristiti računalne programe za izradu razredne zastave, GeoGebru, Desmos ili jednostavno bojanje aplikaciju Windowsa. Vi trebate voditi računa o tome što razredna zastava može prikazivati i što vi želite da ona prikazuje. Ovdje su neki od primjera. Dakle, kao što smo imali na početku, razredna zastava može prikazivati omjer broja djevojčica i dječaka. No, ona može prikazivati omjer broja učenika koji imaju smeđe plave ili zelene oči, dakle karakteristika koja se prikazuje je boja očiju. Isto tako, razredna zastava može prikazivati omjer broja učenika ovisno o njihovim omiljenim obrazovnim područjima. Dakle, tu su nabrojana neka obrazovno područje jezično ili komunikacijsko, matematičko, prirodoslovno, društveno itd. Također, vi možete prikazati i omjer broja učenika ovisno o njihovom školskom uspjehu. Isto tako, možete i omjer broja učenika ovisno o njihovoj omiljenoj sportskoj aktivnosti. Možete i kombinirati ili dodavati elemente. Neke preporuke i prijedlozi. Ako ne znate, znači kad ste se odlučili za nekakvu karakteristiku, recimo kao prethodno što je bio jedan od prijedloga, ovisno o omiljenim sportskim aktivnostima. Ako ne znate za sve učenike, sprovedite jednu kratku anketu i imat ćete sve podatke u rukama. Dodatne podatke je uvijek dobro, oni malo oplemene tu razrednu zastavu da bude malo šarenija. Tako ovdje je navedeno nekoliko primjera. Uz omjer broja djevojčica i dječaka možemo prikazati koliko ih je uključeno u sportske aktivnosti. Mi smo prethodno prikazali koliko ih je pohvaljeno za dobrotvorni rad. Možete prikazati i koliko učenika nosi naočale, to je povezano sa, na primjer, uz omjer učenika ovisno o njihovoj boji očiju itd. Eto, draga djeco, nakon što to sve učinite, jedan odličan prijedlog je da uredite razredni pano ili digitalni pano, možete ga postaviti na web stranice škole, sa vašim razrednim zastavama. Ovo je jedan primjer razrednog panoa. Eto, vidite, djeca su na različite načine izrađivala razredne zastave i te razredne zastave su uvijek lijepe i vesele. Draga djeco, puno hvala na pozornosti i do sljedećeg viđenja.